U ovim video uputama upoznati ćemo vas s još jednom odličnom funkcionalnosti unutar EduPage sustava. Riječ je o dogovaranju konzultacija s razrednikom, nastavnikom ili stručnom službom. Vi jednostavno dogovorite termin konzultacija, a roditelj putem EduPage-a potraži vaše termine i izabere jedan koji njemu odgovara. Vrlo jednostavno, a vama omogućava bolju pripremu za same konzultacije. Pa krenimo s uputama kako to postaviti. Konzultacije možete postaviti koristeći nekoliko prečaca. S naslovne stranice odabirom Registration, a zatim Kumba Plus i New Consultation Hour. Želite li imati bolji pregled postojećih termina svih u školi, odaberite umjesto toga Parent-Teacher Meetings. Također, s naslovne stranice istu funkcionalnost možete pronaći na lijevoj izbornoj traci odabirom Komunikacija, pa zatim Parent-Teacher Meetings. Pogledajmo sad kako izgleda stranica koja nam se otvorila. U središnjem dijelu nalazi se kalendar koji je podijeljen na mjesece i s prikazom tjedna. Na desno, na samom vrhu, nalazi se gumb Send Notification, gdje obavijest o terminu konzultacija možemo poslati svim korisnicima. Ispod gumba nalazi se mali mjesečni kalendar s danima u tjednu za lakšu navigaciju. Zatim slijedi opcija Prikaz, gdje možemo odrediti želimo li u središnjem dijelu vidjeti samo svoje konzultacije ili one svih nastavnika. Ispod prikaza nalazi nam se popis današnjih konzultacija. Odabirom gumba Plus i zatim New Consultation Hour otvara nam se skočni prozor u kojem unosimo detalje konzultacija kao što su datum održavanja, kao što vidite ovdje možemo odmah dodati i više termina jednostavnim odabirom pojedinog dana, vrijeme početka i vrijeme završetka konzultacija, time frame for one person in minutes, odnosno vremenski okvir u minutama koliko predviđamo da bi konzultacije po osobi mogle trajati. Primijetit ćete kako će se izmjenom broja minuta promijeniti broj dostupnih mogućih rezervacija. Ako smo postavili trajanje konzultacija na 45 minuta, a svakom roditelju na raspolaganje 10 minuta, dobili smo 4 moguća termina za taj dan. Zatim možemo omogućiti rezervacije u točno određenom vremenu. Na primjer, koliko dana i sati prije se mogu naručiti ili nakon kojeg dana i sata se više ne mogu naručiti. Recimo na primjer, ako postavimo ovdje dan prije termina i 19 sati, roditelj koji se želi prijaviti u 19.01 to neće moći učiniti. Slijedi nam mogućnost online konzultacija, gdje jednostavno odaberemo servis i on nam dogovori sastanak na Zoomu u to vrijeme s roditeljem. Prigodno i korisno u ova pandemijska vremena ili ako roditelj ne može doći osobno. Na samom kraju možemo dodati bilješku svima, na primjer u kojoj učionici ćete se nalaziti i slično, a odabirom gumba Spremi odabrali ste termin konzultacija. Kad se roditelj prijavi, dobit ćete obavijesti i uvid u vremenski okvir kad se prijavio. A ako ste postavili online konzultacije, odabirom gumba otvorit će vam se prozor gdje ćete moći pokrenuti sastanak preko Zooma. Važno je napomenuti kako i vi i roditelji morate imati instaliran Zoom na računalu. Također, možete ručno ugovoriti termin za pojedine roditelje odabirom termina, Book, Book for User i upisom imena roditelja. Ako ste zakazali online konzultacije, možete im pristupiti s naslovne stranice iz današnjeg rasporeda ili odabirom komunikacije, Parent-Teacher Meetings i odabirom vašeg termina. Dogovoriti konzultacije preko mobitela je još jednostavnije. S naslovne stranice potražite Registration, Parent-Teacher Meetings, Gumb Plus i zatim New Consultation Hour. Popunite tražene podatke i to je to. Želite li obavijestiti korisnike o konzultacijama, odaberite plavi gumb Send Notification, odaberite korisnike, te ako želite, izmijenite tekst poruke
i pošalji. Time smo došli do kraja ovih video uputa. Vjerujem kako ste uspjeli prepoznati prednost korištenja ove funkcionalnosti, te kako su ove upute bile dovoljno jasne za početak dogovaranja konzultacija. Sretno!